danas smo ovdje kako bismo se sjetili svih onih koji su zaslužni za stvaranje suverene i samostalne Hrvatske, kako bismo iskazali poštovanje i hrvatskim braniteljima i predsjedniku Tuđmanu, svima onima koji su stradali i dali svoje živote u stvaranju samostalne, suverene i demokratske Hrvatske. To činimo u okviru obilježavanja Dana Hrvatskog sabora koji je u nedjelju 8. listopada. Isto tako, sutra imat ćemo Dan otvorenih vrata u Hrvatskom saboru, već tradicionalni događaj kada će bez najave svi hrvatski građani koji to žele moći posjetiti Hrvatski sabor, susresti se sa zastupnicama i zastupnicima i vidjeti Hrvatski sabor i prostorije i prostore u kojima zastupnici rade.